dobro večer i dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, a ovo je Vijest dana. Dramatična 24 sata na Markovu trgu. Sastanci, pregovori i dogovori prije sjednice vlade o proračunu i prije kompromisa HDZ-a i HNS-a odlučivalo se ostaje li HNS u koaliciji, nastavlja li Plenkovićeva vlada dalje bez njih ili slijede novi izbori. Puno točaka dnevnog reda za njih. Na potezu je premijer. Znam da mu nije lako. Treba imati hrabrosti za doneti neke odluke. Evo što još donosimo u Dnevniku. Uz štrajk u školama u Splitsko-dalmatinskoj i Virovitičko-podravskoj županiji nisu radili ni fakulteti u cijeloj zemlji. Sindikalisti za sljedeći tjedan najavili dva nova udara u istom danu. Ovo je znak hrvatskog predsjedanja Europskom unijom. Premijer najavio da su četiri prioriteta. Europa koja se razvija, povezuje, štiti i utjecaj na globalnoj razini. N1 uživo iz Londona. Hoće li napokon dogovoreni prijevremeni izbori napokon riješiti Brexit? I dalje traje potraga za bikom Jerryjem. U povodu svjetskog dana veganstva prijatelji životinja traže da mu se poštedi život. Bik je bio evo ovdje kod auta. Vidim liže ovo zadnje staklo ovdje na auto jer je bilo od Roseja. 5 godina N1, kako se stvarala najgledanija news televizija i najgledaniji kabelski kanal. Na 24 sata na Markovu trgu do sjednice vlade na kojoj bi trebao biti predstavljen proračun, ali u kojoj u tom slučaju više ne bi trebalo biti HNS-a. Dan odluke o vladajućoj koaliciji za N1 prate naše reporterke Tenja Kosor koja je na Markovu trgu i Mila Moralić koja je ispred sjedišta HNS-a. Pretpostavka je da će sutra sve biti gotovo. Tim je riječima u intervjuu za N1 dramu na Markovu trgu i unutar vladajuće koalicije opisao ministar financija i potpredsjednik vlade Zdravko Marić. Čovjek koji inzistira da u proračunu nema mjesta za povećanje koeficijenata što traže prosvjetari i zbog kojeg Andrej Plenković još jedanput mora razmišljati o sudbini svoje vlade. Jer u 24 sata prije sutrašnje sjednice na kojoj bi se trebao naći prijedlog državnog proračuna za 2020. sastanci se redaju kao na traci. A šef HDZ-ova junior partnera HNS-a Ivan Vrdoljak poručuje na potezu je premijer. Premijer je taj potez i učinio, a o čemu se radi vidjet ćemo nakon ovog izvještaja. Sprema li se počistiti HNS iz vlade ili im popustiti na početku dana odluke za svoju koaliciju o krizi, Andrej Plenković ni riječi. Očekivati od sutrašnje sjednice vlade. Puno točaka dnevnog reda za njih. Kao da krize nema, premijer je bio prvo na Mirogoju, pa primio albanskog predsjednika, a točno u podne predstavio predsjedanje Hrvatske unijom. Prezentacija proračuna za koalicijski sastanak bila je spremna već jutros, no ministar financija u njega nije uvrstio HNS-ove zahtjeve. Pa rekao sam već sve oko toga jučer, nema nikakvih promjena odnosno ono što sam rekao jučer. A kako bi vidjeti koalicijske partnere onda? Odbrojavali zadnje sate u ministarstvu, Blaženka Divjak prije koalicijskog sastanka ne otkriva kao ni to hoće li ona i kolega Štromar sutra na sjednicu vlade. Mi smo se stvarno borili pošteno i čvrsto protiv svih kočničara promjena. I ja ću se boriti tako dugo dok ima šanse da se otvori dijalog i da dođemo do rješenja. Polako, kasnije ćemo o tome. S predviđanjima se nisu htjeli baviti ni HDZ-ovi ministri. Mnogi su kamere zaobilazili ili odgovarali u trku. Scenarij sutrašnje sjednice vlade. Ja mislim vrlo dobro. Da neće vlada pasiti. Jel postignu dogovor? Ne znam. Dogovoru se očito nada predsjednica. A ne sudjelujemo tim pregovorima, međutim vjerujem da svi razmišljaju da stabilnost države je apsolutno nužna u ovome trenutku. No na koalicijski sastanak Ivan Vrdoljak došao je s jasnom porukom. HNS od svojih zahtjeva ne odustaje. Ljudi, stav Hrvatske narodne stranke ja sam već duže vrijeme. Idemo čuti koja će ponuda biti
za rješenje ove situacije sa učiteljima. Na potezu je premijer. Znam da mu nije lako, treba imati hrabrosti za doneti neke odluke, ali evo tu smo da razgovaramo. Zbog svega u poslijepodnevnim satima tako još ništa nije bilo sigurno, pa ni to hoće li na sjednici vlade u četvrtak biti proračun. Sada ćemo o tome razgovarati. Moguće da ni ne bude. Proračun moramo donijeti do 31.12. Dakle, ima još puno vremena. Stigao je Radovan Fuchs, koji se već spominje kao moguća zamjena za ministricu Divjak. Ne, hvala, razgovarat ćemo. Imamo aktualnu ministricu. Nikakvih razgovora. Idem gore se razgovarati s premijerom oko koeficijenata. Ministri su stizali na uži kabinet dok još koalicijski sastanak trajao. Naposljetku je većina partnera vladu napustila, no konzultacije s HNS-om dulje su potrajale. Vanja Kranic, N1, Zagreb. Kao što sam rekao, naše su reporterke na Markovu trgu i ispred sjedišta HNS-a. Idemo prvo do Tine Kosor Giljević. Tina, cijelog dana traje zapravo promenada na Markovu trgu. Završio je i taj drugi dio ovog koalicijskog sastanka na kojem su ostali samo HNS-ovci. I sad čini se, imamo naznaku nekog kompromisa, barem između HNS-a i HDZ-a, ako ne između sindikata i vlade. Da, tako je, kao što si rekao, koalicijski sastanak je počeo negdje oko 14.30 i dugo je trajao, već su počeli pristizati ministri kojima je bilo najavljeno da u 16 sati počinje sastanak uže kabineta. Međutim, iako su skoro svi ministri pristigli, još nisu iz vlade izlazili, naravno, oni koji su bili sudionici koalicijskog sastanka. Onda su izašli prvo Kažimir Varda, Branko Hrg, izašli su manjinci i oni su na neki način dali naslutiti da situacija više nije tako dramatična, da se konsenzusi postižu. Međutim, rekli su da su nakon tog sastanka svih u kojima je postignuto niz dogovora, primjerice kad je riječ pa i o samom proračunu, pa i oko zakona o blagdanima, povećanja minimalne plaće. Međutim, naravno, ostali su nakon tog sastanka još HNS i HDZ kako bi oni postigli svoj dogovor, jer prije samog sastanka činilo se da niko ne odustaje od onoga za što se zauzimaju ovih dana. Međutim, onda je konačno izgleda da je završio i taj sastanak, kako su ga nazvali, bilateralni sastanak. HDZ, odnosno Andrej Plenković, očito prihvatio ono što je ponudio Ivan Vrdoljak, a to je da koeficijenti prosvjeti, a čuli smo i ostalim službama, ipak narastu, ali na način da se uredba o koeficijentima nova napravi iduće godine, da to bude jedna na način da se postigne da koeficijenti budu pravedniji, da budu zadovoljni svima, ne samo učitelji nego i neke druge javne službe, a kao garancija da će se to napraviti što prije jeste na neki način obećanje da ukoliko se ne donese novi koeficijenti, nova uredba o koeficijentima do kraja 6. mjeseca iduće godine, da će se koeficijenti povećati za 2%, ono za što se HNS zalagao, to je sigurno prosvjeta. Međutim, onda smo čuli da je riječ i o policiji, a vidjet ćemo, možda će biti i neke druge javne službe u pitanju. Detaljnije o tome su naravno izjave dali ovdje Ivan Vrdoljak, a nakon njega i predsjednik Sabora Gordan Jandroković. Poslušajmo njihove izjave. Ostajete u koaliciji? Dakle, HNS već 2,5 godine vrlo jasno provodi reformu obrazovanja i evo, nakon i ovih zadnjih razgovora, premijer je ponudio i prihvatio rješenje s kojim mislim da možemo nastaviti dijalog sa sindikatima, nastaviti sa reformom i u konačnici riješiti sve ono što danas i učenici, i roditelji, i učitelji, profesori ne zaslužuju, a to je blokadu rada. Rješenje je da je pored rasta osnovice u sljedećoj godini od 6%, 2+2+2, da ukoliko cjelokupno rješenje koeficijenata i analiza plaća ne bude gotovo do 30.6. da 30.6. rastu koeficijenti u prosvjeti za dodatnih 2%. Koji je to iznos?
koji je to iznos u pitanju i to je zapravo politička odluka, ovo što ste vi rekli, da li se, mislim, vlada to može donijeti dan prije, to uredbu, da li će vlada to sad sa proračunom kao pismenu izjavu ili nešto tada objaviti ili? Nismo inzistirali na tome da ta uredba mora biti donesena sutra prije proračuna, ali je to politički dogovor koji će biti javno objavljen, predstavljen i sindikatima, jer će se obnoviti dijalog sa sindikatima, sada brzo to predstaviti. Ono što mene veseli je da pored rasne osnovice od 2% imamo rast koeficijenata od na pola godine od još 2%, znači da jasno šaljemo poruku da očekujemo da oni ljudi koji najviše rade na reformi i dalje budu aktivni. Moj prijedlog članovima predsjedništva će biti da prihvatimo ovaj prijedlog premijera i da sutra dođemo na sjednicu vlade. Prvo želim naglasiti da smo imali jedan vrlo dobar sastanak i da smo se usuglasili cijela koalicija oko 5 važnih stvari. Dakle, mi idemo pred Sabor sa rebalansom proračuna, sa proračunom, sa setom poreznih zakona, sa minimalnom plaćom i sa zakonom o blagdanima. Tu oko toga svega postoji konsenzus, dakle usuglasili su se svi članovi koalicije da su prijedlozi dobri i da ih podržavaju. Nakon zajedničkog sastanka razgovarali smo još sa predstavnicima HNS-a i dogovorili smo se, dakle, da idemo sa sadržajem proračuna, s tekstom proračuna kakav je predvidila vlada. Isto tako dogovorili smo se da se ubrza rad na uredbi o koeficijentima i da ta uredba bude gotova do 30.6. Dakle, ono što je najavio predsjednik vlade, da želi 2 plus 2 plus 2 za iduću godinu i da se u brzo vrijeme riješi isto tako i pitanje uredbe o koeficijentima. Kako bi stvorili jedan pozitivan pritisak na izradu te uredbe, odlučili smo se da u slučaju da ona ne bi bila donesena do 30.6. da bi tada išli sa 2% gore za one resore za koje je procjena da su potplaćeni i tu su na primjer i policija i prosvjeta. Hvala Tini Kosor Giljević koja se javila s Markova trga. Idemo do Mile Moralić koja je ispred sjedišta HNS-a. Mila, HNS je u 16 sati još bio zakazao tu sjednicu predsjedništva na kojoj su trebali donijeti odluku. Čuli smo i Vrdoljaka koji kaže što će on predložiti. A što su rekli stranački čelnici HNS-a u oči tog predviđenog početka tada dok se još nije znalo ovo o kompromisu? Pa Igore, mislim da samo čudo bi se ovdje trebalo dogoditi u HNS-u da članovi predsjedništva ne podrže ovaj plan Ivana Vrdoljaka. Oni su svi od početka se nadali da će do nekog dogovora doći, jer eto, svjesni su valjda da su im male šanse ako izađu sada iz koalicije u neku sjajnu političku budućnost. Uoči dolaska ovdje na predsjedništvo HNS-a snimili smo neke od njih, Srećka Ferenčaka, Borisa Blažekovića. Nisu bili točno sigurni što će se događati, međutim imali su neka svoja nada i predviđanja. Pa poslušajmo izjavu. Od samog početka u ovu vladu mi se borimo između ostalog za obrazovanje. Iskoristimo sve mogućnosti da to i do kraja napravimo. A ako se ne pristane na povećanje koje vi tražite, na ove prijelazne odredbe? Pa bili smo jasni. Znači, ako nema rješenja za učitelje, a učitelji su dio reforme za koje se mi zalažemo, nećemo držati proračun. Nadamo se da će se nešto ipak pametno dogoditi. Imate nekih naznaka da bi se nešto moglo dogoditi? Jer iz HDZ-a kažu da se neće ništa dogoditi. Čemu vam sve reći? Odite li iz vlade, onda Bandić postaje glavni koalicijski partner? Pitajte njega. Čemu ste vi skloni? Molim? Ostanku u koaliciji ili izlasku? Ostanku, ali s tim da riješimo problem koeficijenata za učitelje i nastavnike. Ako se to ne dogodi, vidjet ćemo. Mila, unatoč ovom kompromisu između HDZ-a i HNS-a, ipak ostaje pitanje kompromisa sa sindikatima. Mi smo već vidjeli i prije u ranijoj situaciji kada je premijer najavio ovih 2 plus 2 plus 2, da je HNS rekao time je sve riješeno, ali kad su sindikati rekli da to njih ne zadovoljava, onda je HNS okrenuo ploču pa stao inzistirati na tom dodatku za koeficijente. Dakle, možemo li mi tu još očekivati scenarije na kojima smo, da tako kažem, danas radili cijelog dana u našoj redakciji?
Da, razradili smo sve moguće scenarije, a Ivan Vrdoljak dolazeći ovdje na predsjedništvo HNS-a onako je skromno slegnuo ramenima i rekao da su oni eto dali sve od sebe i da oni nisu sindikati, već da su politička stranka koja je učinila sve da do kompromisa dođe. U ovome trenutku nije izgledno da će HNS bilo kamo iz te koalicije i evo nakon ova dva zadnja manevra čini se da je to nešto na što možemo računati. Međutim, tu nikad ne treba reći nikad, scenariji su razni, pogledajmo što se sve pripremalo i kuhalo tijekom dana. Onaj koji je obično glasnik dobrih ili loših vijesti, pada kiša, ne vlada. Ipak kaže da ne zna ishod krize vlasti. Sve su opcije otvorene, sve je moguće. A prva je da HNS ne glasa za proračun, napušta vladu i idu izvanredni izbori. Pa i to je jedna od opcija, sasvim sigurno. Kada vlada treba pasti, nek padne što prije. Ako želi izaći iz koalicije, nek izađe što prije. U slučaju odlaska HNS-a vladajuća koalicija gubi 6 zastupnika, pa i dvojac koji se naknadno priključio klubu, a nekada bio oporba. Znači će kako će vlasti klub HNS. Kakav vi scenarij očekujete? Izbore, HNS napušta? Meni su svi dobri. Scenarij broj 2 je da HNS napusti vladu, no nema izvanrednih izbora. Mislim da će oni ostati u koaliciji do zadnje, da im je zaista stalo do plaća učitelja i do položaja učitelja u Hrvatskoj, oni bi sasvim sigurno napustili vladajuću koaliciju. Vlada ne pada, Hrvatska demokratska zajednica je jaka stranka. Izglasavanje proračuna neće ovisiti samo isključivo o HNS-u. Već i o manjinskim zastupnicima i Bandićevim žetončićima koji kažu da podržavaju proračun i s njima ima njincima je dovoljnih 76 ruku. Ne bi vas iznenadilo da HNS izađe iz koalicije? Pa malo bi bio iznenađen ipak. Pa mislim da se ništa neće dramatično dogoditi. Nije to takva drama. Osnovno što se može dogoditi? Izbori mogu biti. Dobro. Onaj ko nije u stanju čuvati koaliciju, onaj ko se lako oslobađa koalicijski partner, taj može na dugu stazu gubiti koalicijski potencijal. Pod varijanta tog scenarija je i da se većini od 76 pridruže neki spavači, iako je HDZ rekao da neće ići u preslagivanje. Niti podržavamo Plenkovićevu vladu, niti ćemo podržati proračun. Pa s obzirom koliko u Hrvatskom saboru ima onih koji neće ugledati svoje ime na idućim parlamentarnim listama, mislim da on ima širok izbor žetončića. Tu je i scenarij broj 3. HNS i HDZ izvode manevar, HNS ne glasa za proračun, ali ostaje dio vlade. To mi je teško zamisliti. Konačnu odluku zna samo premijer, ako ju je donio. Katarina Brečić, N1 Zagreb. Eto, ono što sada za sigurnošću možemo reći je da se HNS spasio na način da ostaje u vladi. Međutim, je li to politička pobjeda ili je to bila politička predstava sa unaprijed izvjesnim ishodom, to će ljudi sami procijeniti. U svakom slučaju, sutra je novi radni dan i novi radni dan u kojima neke škole opet neće raditi, tako da ta priča i dalje traje. Dakako, dok je taj dramulet, nazovimo ga tako, očito završio ili barem jedan od njegovih činova, vidjet ćemo kako će završiti situacija sa štrajkom u školama i u visokom obrazovanju. Uz to, hvala Mili Moralić koja se javila ispred sjedišta HNS-a. A osoba koju sam spomenuo na početku emisije, ministar financija i potpredsjednik vlade Zdravko Marić, gostovao je u našem programu i ponovio da promjena nema, da će sutra sve biti gotovo. Evo najvažnijih naglasaka njegova razgovora s kolegicom Milom Moralić. Od prvog dana nije uopće pitanje dijaloga i komunikacije. Vi se sjećate, ja ne bi sad zaista ulazio u nekakve interpretacije nekih sastanaka i na kojima sam bio i na kojima nisam bio, ali dijalog sa sindikalnim partnerima, odnosno socijalnim partnerima je od početka. Naravno, imate i dijalog kada vam netko dođe i kaže ovo je naš zahtjev i ne želimo odstupiti ni milimetra od njega. Imate i dijaloge kada, kao evo, recimo neki dan smo došli vrlo jasno i vrlo otvoreno sam rekao na pregovarač odnosno odborima, jel? Dakle, državnih i javnih službi, gdje sam rekao imamo definirano ovih 2+2+2, ali evo recimo još uvijek nismo izdefinirali dinamiku. Idemo sjesti, naš je prijedlog da to bude na ovaj način početak, sredina i druga polovica godine. Evo, voljni smo poslušati vaše prijedloge kada bismo točno definirali te datume s prvim u mjesecu za plaću idući mjesec. Znači imamo mi različite vrste sastanaka, vode se kontinuirano. Predmet razgovora pregovaračkih odbora je osnovica i takozvana druga jednokratna prava. Ali njih to ne zanima, njih zanimaju koeficijent. Ne zanima sindikate, predstavnike obrazovnog sustava.
sustava. Koji su u štrajku. Oni su na neki način to i pokazali, jasno rekli neki dan. Međutim, nemojmo zaboraviti, imamo i predstavnike zaposlenih u socijalnoj skrbi, u zdravstvenom sustavu, u kulturi, policajce, državne službenike. Dobro, ali dakle, to su sve reprezentativni. Imate valjda neke prioritete. Prioriteti, ja bih rekao, bez obzira na okolnosti kakve jesu, dakle, vrlo često je bila ona na neki način imputirana teza da obrazovanje i učitelji nisu prioriteti. Ja mislim da to nije točno, ali isto tako ne bi bilo ni korektno prema drugima, druge na neki način staviti sa strane. Što vi očekujete? Dogovor ili izlazak HNS-a iz vlade? Pa ja ne bih prejudicirao, bez obzira na ovo, evo, lijepo ste najavili ovoga u svom pitanju i nekakva iskustva, svaki novi moment, mislim da tu evo, trebamo biti i jedni prema drugima korektni, kao što i do sada dobro surađujemo u vladi i dijalog sa mojim kolegama, ministricama i ministrima u vladi, dakle, i možete uvijek imati jedan zajednički, na neki način, nazivnik, apetiti, želje, ideje su uvijek iznad mogućnosti. E tu je sad normalno i nekakva moja uloga kao ministra financija, uz naravno podršku svih ostalih kolega, da sve to skupa stavimo u okvire koji su održivi. Dakle, u mandatu jedne vlade imate povećanje plaća za preko 20% kada se ukalkuliraju ovo povećanje osnovica i porezne izmjene. Dakle, 20% ili ajde ako anuliramo ili maknemo sa strane porezne izmjene, dakle 18,5% nije baš tako malo. Usporedimo to i sa nekim segmentima u realnom ili u privatnom sektoru, usporedimo i sa nekakvim prijašnjim vremenima, prijašnjim vladama. Kao što je poznato, sve ovo događa se zbog štrajka prosvjetara koji je u svom četvrtom tjednu. Škole nisu danas radile u Splitsko-dalmatinskoj i Virovitičko-podravskoj županiji, a sutra učenici neće sjesti u klupe u Brodsko-posavskoj i Požeško-slavonskoj županiji. Sindikati za sljedeći tjedan najavljuju, kako su rekli, dva veća udara. Danas su im se, kao i prošlog tjedna, pridružili i fakulteti. 15. dana štrajka prosvjetara školske klupe u Splitsko-dalmatinskoj županiji zjape prazne. Na nastavu u osnovnoj školi Manuš stiglo je tek 5 đaka. Prvi put mi se dogodilo da imam telefonske pozive roditelja koji nas podržavaju i kažu da prenesem mojim učiteljima rečenice u smislu da ustrajemo i da budemo jedinstveni, a to do sada nikad nisam doživjela. Nastave nije bilo ni u većini škola Virovitičko-podravske županije, a sutra će tako biti u Brodsko-posavskoj i Požeškoj županiji. Uz najavu štrajka u Osječko-baranjskoj i Ličko-senjskoj županiji u ponedjeljak, sindikati pripremaju i, kako kažu, dva veća udara u jednom danu. Možemo govoriti o prosvjedu. Evo, nećemo reći kojeg dana će biti i u kojem razmjeru ili gdje. Evo, neka to bude u ponedjeljak, tada ćemo imati i sve detalje, dogovore sa policijom, pravci kretanja, ajde da to u ponedjeljak bude detalje. Nije se radilo ni na fakultetima. Na Splitskom fakultetu elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje solidarnost profesora s kolegama. Inače, u štrajku je nenastavno osoblje koje traži povišicu koja im pripada, koja se nije već 15 godina mijenjala. A mi nastavno osoblje dajemo podršku tim nastojanjima da se popravi taj veliki disbalans. Istodobno čelnik sindikata visokog obrazovanja u neobičnoj situaciji. Na nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici u kojoj su bili i članovi vlade, nalijepio je plakate o štrajku koji su ubrzo uklonjeni. Nakon što sam postavio plakate, otišao sam sjest na svoje mjesto kao zvanik i kad sam se okrenio nakon 5 minuta, opet je netko skinio plakate, a pritom sam vidio da je osoba zadužena za protokol, Božinović, govorila da je Ribić postavio ponovno te plakate. Je li Božinović onda naredio da se oni ponovno skinu? Ne znam. Štrajku se odazvalo 96% članova sindikata, a na fakultetima je novi najavljen za sljedeći petak. Možda do tada bude i raspleta situacije u Banskim dvorima, ali neovisno o tome, poručuju sindikati, štrajk se nastavlja do ispunjenja zahtjeva. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. Štrajka se i dalje i u Đuri Đakoviću. Nekoliko stotina od oko 600 radnika grupe zbog neisplaćene plaće za rujan okupilo se pred zgradom Brodsko-posavske županije, odakle su skandiranjem poručili upravi da žele njezinu ostavku. Sindikalni čelnici poručili su premijeru da odlično radi za Europu, te su ga pozvali da radi i za hrvatske radnike.
Plaća i dalje nema, a kad će i hoće li uopće, ne zna se. Radnici odgovore od uprave više ni ne očekuju. Sindikalna središnica već ih zove, spremaju se za Zagreb. Naravno, možemo reći kriva je uprava. Ma krivi su oni koji su ovu upravu postavili. Gospodin Plenkoviću, ma prekrasno se bavite evropskim poslovima u Briselu. Neki dan ste bili u Grčkoj, fantastično radite za Europu, ajde pokušajte nešto napraviti za hrvatske radnike. Iz Zagreba očekivanog odgovora nema, obećanja još manje. Ovakva filozofija poslovanja jednostavno nije moguća. U ovom trenutku pronalazimo modalitet isplate za ostale plaće, ali bez jednog ozbiljnog restrukturiranja i bez jednog ozbiljnog strateškog partnera, mislim da ni Đuro Đaković neće moći grabiti dalje onakvim tempom kakvim je grabio nekad. I vjerujem da će se plaće isplatiti vrlo brzo. Ne mogu ja reći termin, naravno, jer to nije u djelokrugu županije. Uprava mandate stavlja na raspolaganje, ali još ne odlazi, kažu, i dalje pokušavaju uz pomoć države i bankara osigurati financiranje poslovanja i isplatu ove plaće. Kada to kao obaveza uprave bude obavljeno, tada će se uprava definitivno znati odgovorno ponijeti u tom trenutku. Određeni dio plaće je isplaćen, što samo po sebi govori koji napori se ulažu da se ispuni obaveza da plaća bude u potpunosti isplaćena. Iznervirao je radnike nepotrebnim pozivom da budu dostojanstveni. Da smo mi bili dostojanstveni 1991. godine i mirni, danas oni ne bi sjedili u hrvatskoj vladi, ne bi sjedili u Hrvatskom saboru. Ako mi uđemo u treći tjedan štrajka, tada ti štrajkovi više neće biti mirni i dostojanstveni, bit će radikalni. Imamo pripremite akcije, imat ćete sve informacije, samo vi na, sredite ona naša vozila pa ćemo ih možda morati koristiti. Ne! Nije, neće i ne može biti rješenje. Tri pucnja u zrak, zastava smotana i truba. To nećemo dozvoliti. Tako se rješenje i rješavati pitanje branitelja neće. Ne, nije rješenje, glup. Hoćemo živjeti i kruha se najesti. Malo ko vjeruje da će do petka barem ova plaća biti rješena, no borbeni duh još uvijek je živ. Ivan Hrstić, N1, Slavonski Brod. Ostanite s nama, u nastavku dnevnika još donosimo. N1 uživo iz Londona, hoće li napokon dogovoreni prijevremeni izbori napokon riješiti Brexit? Europa koja se razvija, Europa koja se povezuje, Europa koja štiti, Europa koja je utjecajna. Četiri su to prioriteta hrvatskog predsjedanja Vijećem Europske unije koje je predstavio premijer Andrej Plenković. Uz slogan Snažna Europa u svijetu punom izazova ide i vizualni identitet koji je izradila studentica i varijacija je na temu hrvatskih kvadratića. Iako suočen s izazovom nestabilne vlade pa i prije vremenih izbora, premijer najavljuje ono što je po ocjeni mnogih kruna i cilj njegovih političkih stremljenja. Prisjetio se na početku riječi Franje Tuđmana s prve sjednice Demokratskog sabora. Da valja poduzimati sve potrebne korake radi što skorijeg uključenja Hrvatske u Europsku zajednicu. 30 godina poslije Hrvatska je ne samo članica Europske unije, nego uskoro njome i predsjeda. Gotovo 30 godina kasnije Europa ima mnoge probleme. Naše predsjedanje Vijećem Europske unije dolazi u prijelomnom trenutku za Europu, ali i za cijeli svijet. Europska unija suočena je s brojnim unutarnjim i vanjskim izazovima. Kriza multilateralizma, gorućeg izazova klimatskih promjena i globalnog zatopljenja, nova utrka u naoružanju i terorističke ugroze, uz stalni pritisak migracija i trgovinskih ratova. Europa koja se razvija, koja se povezuje, koja štiti i koja je utjecajna. Četiri su prioriteta na kojima će se bazirati hrvatsko predsjedanje Vijećem EU. Sve se to sažima u sloganu Snažna Europa u svijetu punom izazova, a uz njega ide i logo, opet, naravno, s kvadratićima. Naše smo rješenje nazvali tipografska šahovnica, jer je logotip suštinski tipografsko rješenje, sačinjeno od slova i brojki, čiji međusobni položaj asocira na kvadratiće, a kompozicijski, kroz kratice HR i EU, te godinu 2020. prenosi poruku povezanosti Hrvatske i Europske unije.
Poznati unutarnji problem Hrvatske, demografija, zadatak je za našu novu povjerenicu Dubravku Šuicu, no ne samo on. Moj zadatak će biti istražiti duboke promjene u našim društvima koje su kod jednog dijela građana dovele do gubitka vjere u demokraciju. Moramo omogućiti građanima da iznesu svoja stajališta i moramo omogućiti građanima da ih se sasluša. Ne samo jedan put u 5 godina kako je uglavnom uvriježeno. Poseban izazov predstavlja predsjedanje Hrvatske u kontekstu Brexita. S obzirom na produljenje roka do 31. siječnja 2020. i izbore koji će biti u Ujedinjenoj Kraljevini u prosincu. Hoće li i sam na izbore prije vremena, baš kao i Britanci, u mnogome bi moglo odrediti kako će započeti hrvatsko kormilaranje europskim brodom za 2 mjeseca. Petar Štefanić, N1. Hrvatska će se dakle za svog predsjedanja sigurno baviti i Brexitom, i to nakon što je rok Velikoj Britaniji produljen do 31. siječnja. U međuvremenu ondje će se dogoditi i izbori koje je britanski premijer jučer uspio isposlovati iz 4. pokušaja. Idemo uživo u Londonu u kojem nas čeka naš Domagoj Novak. Me Domagoje, hoće li izbori riješiti ovu agoniju u kojoj je jedna od najstarijih demokracija evo već godinama? U dvije riječi, ne znam. Doista ne znam jer puno je kombinacija na stolu, puno je opcija koje mogu onda rezultirati potpuno različitim političkim raspletima ovdje u Velikoj Britaniji. Ne treba zaboraviti da liberalni demokrati i njihovi saveznici zahtijevaju potpuno odustajanje od Brexita. Naravno, Boris Johnson nada se uvjerljivoj pobjedi sada 12. prosinca i nakon toga brzo poteznom usvajanju onog svog prijedloga koji mu prošli put nije sretno prošao u parlamentu. U tom slučaju doista bismo mogli imati Brexit u okviru ovoga roka, ali opet će biti tu pritiska i utrke s vremenom, jer s obzirom na božićne praznike i razne druge obaveze, pitanje hoće li novi saziv britanskog parlamenta raspravljati o Brexitu prije početka sljedeće godine. U međuvremenu, ne treba to također zaboraviti, Brexit u ovom trenutku službeno uopće nije u procesu, jer je Boris Johnson povukao prijedlog iz procedure nakon što je postalo jasno da neće uspjeti ispoštovati rok od 31. listopada. Evo kako izgledao današnji dan u Londonu. Imamo 438 glasova za na desnoj strani i 20 glasova protiv s lijeve strane. Dakle, prijedlog je prošao. Ovako je napokon Donji dom britanskog parlamenta ipak odlučio da se ide na prijevremene izbore. Kako stvari stoje, izborna kampanja biti će otrovnija nego jedna ranije i mogla bi još više podijeliti i onako podijeljenu zemlju. Bivši savjetnik premijerke May za N1 kaže da će se Johnsonova kampanja temeljiti na poruci glasajte za nas da završimo s Brexitom i počnemo se baviti zemljom. Boris Johnson i konzervativci će imati vrlo jasnu poruku u ovoj kampanji, a to je glasajte za nas da bismo priveli Brexit kraju, da se možemo posvetiti drugim problemima kao što su javne službe, borba protiv kriminala ili javno zdravstvo. Ta poruka je vrlo privlačna jer njome poručujete da ako želimo početi rješavati te probleme, a britansko javnosti je dojadilo slušati o Brexitu, žele završiti s tim. Johnson će pokušati izvući korist za sebe. Već mjesecima poručuje da je uz narod, a protiv beskorisnih elita i parlamentaraca. Da će biti žestoko govori i prvi obračun u parlamentu nakon objave o izborima sa šefom oporbe. Premijerov planirani kukavički dogovor s Donaldom Trumpom znači da će još više novca namijenjenog za javno zdravstvo završiti kao privatni profit. Odgovor na ovo je vrlo jednostavan. A to je, taj dogovor nije na stolu. I vođa laburističke stranke je u problemima, što nije baš pogodno za novu izbornu avanturu. Laburisti se dijele na umjerenu i lijevu struju, a i stav po pitanju Brexita je u najmanju ruku nejasan. A tko će od kandidata osjetiti nervozu birača? Ankete već mjesecima pokazuju da je solidna većina glasača za ostanak u EU. Nadam se da će napokon netko nešto odlučiti jer trenutno nitko ne donosi odluke, već je sve vrijeme potrošeno u raspravama. Tko je za to kriv? Svi oni. Velike stranke će potpuno propasti i konzervativci i laburisti će imati beznačajne uloge. Liberali s porukom mi ne želimo Brexit su jedina alternativa za proevropski nastrojene birače i jasna opcija protiv dosadašnjih starih stranaka. Veliku Britaniju čeka intenzivna politička borba u kojoj će se pucati iz svih oružja. Nina Kljenak, N1. S
Sutra se očekuje da kraljica i formalno potpiše odluku o raspisivanju izbora. Nakon toga kreće kampanja. U nju Boris Johnson ulazi sa 10%-tnom prednošću u odnosu na laburiste, no on je ovaj puta vrlo oprezan jer ne treba zaboraviti da je Theresa May prije 2 godine ušla sa 20% prednosti, pa na kraju nije bila u stanju sama sastaviti vladu. Za sad Domagoj Novokmet nastavlja u Londonu pratiti situaciju nakon napokon odluke o izvanrednim izborima u Velikoj Britaniji. Gledate Dnevnik N1, u nastavku emisije još donosimo. I dalje traje potraga za bikom Jerryjem u povodu Svjetskog dana veganstva. Prijatelji životinja traže da mu se poštedi život. Povjerenstvo za odlučivanje u sukobu interesa utvrdilo je da je predsjednik SDP-a Davor Bernardić povrijedio načelo transparentnog djelovanja kada je 2014. prihvatio stipendiju Visoke poslovne škole od 263.000 kuna. Ipak sankcija za šefa SDP-a neće biti jer zakon za povredu tog članka ne predviđa sankcije. Povjerenstvo smatra da je Bernardić, koji je tada bio šef zagrebačkog SDP-a i saborski zastupnik, povrijedio načelo djelovanja jer je stipendiju primio kao političar, a ne kao stručnjak, jer se u trenutku sklapanja ugovora već 3 godine nije bavio znanstvenim i stručnim radom. Povjerenstvo je ocijenilo i da se ne radi o daru, jer se iz ugovora vidi da dvostrani pravni odnos to jest, ali se tvrde dužnosnik našao u odnosu ovisnosti koja bi mogla utjecati na njegovu objektivnost prilikom odlučivanja o privatnim visokoškolskim ustanovama. Šef SDP-a uz ironičan komentar rekao je da poštuje odluku, a iz HDZ-a kojeg još peku odluke o premijeru Andreju Plenkoviću pozivaju ga na ostavku. Poštujem odluku povjerenstva, nisam bio informiran da je stjecanje novih znanja u Hrvatskoj sukob interesa. Poštujem zakon, poštujem odluku. Kakva je to odluka u kojoj je netko suprotno pravilima i zakonu dobio 260.000 kuna? Dakle, to vam je kao da je dobio taj novac. Ovo je u naturi usluga, ali to je 260.000 kuna vrijedno i nema nikakve sankcije. Za puno manje stvari, kada je bio u pitanju gospodin Pokaz, vrlo oštro je bio napadnut predsjednik HDZ-a. Tražila se i ostavka predsjednika HDZ-a, pa ako je tako sada principijelan, neka gospodin Bernardić podnese ostavku. Na glavni državni inspektor i predsjednik zagrebačkog HDZ-a Andrija Mikulić, koji je u imovinskoj kartici propustio navesti gotovo 700 četvornih metara svoje nekretnine na Krku, te se, kao što je poznato, priopćenjem ispričao i brže bolje ispravio i ostale netočnosti, te dodao još ponešto od dotada neprijavljene imovine, jutros pri polaganju vijenaca u povodu blagdana svih svetih na zagrebačkom Mirogoju nije htio odgovarati na pitanje o tome. Prije svega, htio bih reći da ovo nije ni mjesto, ni vrijeme, ani prilika da govorimo o tome. Dakle, danas smo se ovdje okupili kako bi odali počast našim dragim umrlima, stradalim hrvatskim braniteljima bez kojih Hrvatske države ne bi bilo. Sve što sam imao na tu temu sam rekao, sve što se trebalo pokrenuti se pokrenulo. I podsjetit ću vas na priopćenje koje je na HINA-i. Hvala vam lijepo na tu temu toliko. Da, ali kako se nova štednja koju ste spominjali prije bila u imovinskoj kartici, tu su i druge promjene. O tome niste ništa rekli. Zagrebački županijski sud potvrdio je optužnicu protiv gradonačelnika Zagreba Milana Bandića i njegovih suradnika, te poduzetnika Petra Pripuza iz afere Agram o malverzacijama u zbrinjavanju zagrebačkog otpada teške 25 milijuna kuna. Sud je u 2 navrata vraćao optužnicu na doradu USKOK-u nakon što su vještaci utvrdili da tim poslom Zagrebačka čistoća nije oštećena. USKOK je u ponovljenoj optužnici tvrdio da je Bandić omogućio Pripuzu stjecanje neimovinske koristi, ali ju je sud ponovno vratio na doradu tražeći od USKOK-a da dodatno precizira o kakvoj je koristi riječ. Optužnica je inače predana još prije 4 godine. Krajem ožujka ove godine obustavljen je postupak protiv Bandića u dijelu za štetu državnom proračunu zbog neplaćanja poreza na donacije primljene nakon predsjedničkih izbora 2010. Novi prosvjed u organizaciji obitelji Maršanić, koja od grada Zagreba traži povrat zemljišta kojim prolazi tramvajska pruga u naselju Prečko. Sve to nakon što su već jednom blokirali okretište i neuspjelih pregovora u kojima im je grad ponudio 79 eura po četvornom metru. Na okretištu Prečko je naša Ivana Kopčić. Ivana, tko se odazvao na prosvjed?
Pa ljeto na okretištu Prečko došli su podržati brojni građani koji i sami imaju problema u sporovima sa gradom Zagrebom. Kao što možete vidjeti, iza mene ovdje ih se okupilo nekoliko desetaka. Došli su ovdje javno izraziti svoj bunt protiv onoga što se događa u gradu Zagrebu. Podsjetimo još jednom, obitelj Maršanić duge 22 godine vodila je spor sa gradom Zagrebom, a prije 6 mjeseci dobili su pravomoćnu presadu i na ovoj zemlji na kojoj se mi sada nalazimo potvrđeno je ovo je vlasništvo obitelji Maršanić. Ipak, grad Zagreb je odlučio upravo ovdje 2001. izgraditi okretište tramvaja i tada kreće cijeli ovaj problem. Sa mnom je ovdje večerašnji gost, gospodin Goran Husić, koji će nam ipak reći nešto više o cijelom problemu. Evo, gospodine, vidjeli smo ovdje i bazene, i fontane, i zlatni WC, pa odakle ideja za ovakvu tematiku ovog prosvjeda? Pa, u biti, mi smo samo ukazali sa našim rekvizitima nerazumnu potrošnju gradske uprave. Što zapravo se u ovim trenucima događa u ovom sporu protiv grada, odnosno sa gradom Zagrebom? Vi ste imali ponudu od 79 eura po kvadratu, ali to niste mogli prihvatiti. Što se sada događa trenutno? Pa u biti mi smo prvi sastanak koji je bio, mogu reći čak da je bio i najproduktivniji od toga svega, gdje je obećano da će do kraja dana poslati ponudu, što i jesu tu od 79 eura. Svaki naredni sastanak je bilo više puno priče, a malo konkretnih tema i otprilike završilo sada, vidite da smo na prosvjedu, onda znate kako su sastanci tekli. Jeste li ikada uspjeli dobiti zapisnik tog sastanka? Ne, ovaj zadnji sastanak koji smo imali, baš u kojem je bilo rečeno sve, bio je audio zapis, s obzirom da smo dobili uglavnom jedan dopis u kojem bi bio navodno napravljen zapis. U zapisu otprilike je poprilično smiješno napisano. Mi smo zatražili snimku tog sastanka, evo još uvijek je nismo dobili, bez obzira što vršimo maksimalno pritisak da dođemo do te snimke. Ali evo, kao što sam rekao i za vaše kolege, ja se nadam da će uskoku biti ta snimka dopuštena. Što planirate dalje? Pa dalje planiramo sutra otići na tu raspravu da vidimo šta će se po tom pitanju dogoditi. Sve, mi smo i biti javno iznijeli kako otprilike stoji stajalište grada Zagreba. Grad Zagreb tvrdi da je okretište tramvaja, odnosno da je infrastruktura od ZET-a. U 7. mjestu su tvrdili da nije, da je grad Zagreb vlasnik. Sad ćemo ustanoviti šta se točno događa i ovim putem bi ja zamolio da, s obzirom da će državno odvjetništvo biti prisutno na sastanku, zamolio bi USKOK, jer s obzirom da je grad i poprilično predvidljiv po tim pitanjima, moje mišljenje je da može se sutra nastati kazneno djelo u nastajanju, pa bi ja volio da budu prisutni kako ne bi morali naknadno istraživati. Hvala vam na gostovanju u programu N1 televizije. Hvala vama. Evo, čuli smo toliko za sada sa ovog prosvjeda pod nazivom Ljeto na okretištu Prečko. Čini se da ni ove poprilično niske temperature nisu spriječile organizatore, ali i nekolicinu prosvjednika da se ovdje danas skupe i izraze svoj bunt. Kažu da sljedećeg tjedna ponovno temperature se dižu iznad 20, pa možda onda bude prilika za novi prosvjed pod takvim nazivom. Hvala Ivani Kopčić koja se javila iz zagrebačkog naselja Prečko. Rekli smo na početku emisije da pratimo krizu u vlade. Vidjeli smo što su nakon sastanka koalicije rekli predsjednik HNS-a Ivan Vrdoljak i predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković. Nekakav kompromis našli su između sebe još jedan put HNS i HDZ oko ovih zahtjeva sindikata za povećanjem koeficijenata. Idemo sada po prvu reakciju sindikata. Na telefonskoj liniji u dnevniku N1 je predsjednica sindikata hrvatskih učitelja Sanja Šprem. Dobro večer, dobrodošli gospođo Šprem. Ovako na prvu, što kažete na ovaj dogovor između premijera i HNS-a? Je li to nešto što bi moglo zadovoljiti vas sindikate? Pa prvo moram komentirati da je vrlo teško komentirati nešto što u stvari nije konkretno na stolu viđeno. Tako da sve ove najave koje su sada, ajmo tako reći, na putu me našle do prema mojem domu, priče su 7%, neki 2%, nekako obećanje da će se raditi na samoj uredbi o izmjeni koeficijenata složenosti poslova, nekakva garancija 2%, to je tolika šuma striborova različitih informacija da je vrlo teško nešto pametno na prvu zaključiti o svim tim mogućim varijantama koje se raspravljaju između HDZ-a i HNS-a. Uglavnom, sindikati naravno imaju vrlo čvrste svoje zahtjeve, zato i jesu naši zaposlenici
danas u štrajku kao i sve ove dane. Mislim da je jedno što možemo vrlo korektno reći i prema Vladi Republike Hrvatske, ali i prema svim građanima, je da bi bilo najlogičnije da socijalni partneri, to je Vlada Republike Hrvatske, pozove sindikate koji su u štrajku i da definitivno s njima razgovara o bilo kakvoj ozbiljnoj ponudi, ako ozbiljne ponude doista ima. Dakle, spremni ste sjesti za stol, odazvati se tom razgovoru u kojem nešto i jest govorio Ivan Vrdoljak. On je rekao da je na tragu u tom razgovoru s premijerom bilo i to da će te biti pozvani na razgovor i da će vam biti ponuđeno ono što su oni dogovorili između sebe. Sindikati su uvijek spremni na socijalni dijalog. Ono što je Vlada Republike Hrvatske u zadnje vrijeme pokazivala, da je 15 dana ignorirala socijalni dijalog, tako da smo imali dijalog putem medija, no mislim da je korektno sjesti za stol. U slučaju, velim, napominjem, ako Vlada Republike Hrvatske ima doista ozbiljnu ponudu. Gospođo Šprem, hvala vam lijepa što ste se javili u Dnevnik N1. Hvala vama na pozivu. Dan nakon ostavke, libanonski premijer Saad al-Hariri navodno je spreman ponovno biti premijerom nove vlade, ali pod uvjetima koji uključuju mogućnost brze provedbe reformi kako bi se zaustavio libanonski gospodarski kolaps, jedna od najzaduženijih država svijeta, sektaški podijeljenih od kraja građanskog rata. Jučerašnja Haririjeva ostavka te raspad takozvane vlade nacionalnog jedinstva, koja je uključivala i Hezbollah, ostavila je Libanon u političkom vakumu nakon 2 tjedna masovnih prosvjeda građana koji traže kraj korupcije u vlasti i kraj sektaških podjela, koje su tvrde i omogućile korupciju onih koji su trajno na vlasti. Glavne ceste u Libanonu ponovno su otvorene, a vojska je tjerala prosvjednike s barikada, iako građani ne odustaju, a banke u državi ne rade već 11. dan. Hariri je već 3 puta bio premijer, a za sada se čini da mu na političkom spektru nema alternative među sunitskim muslimanima, kojima prema ustavu pripada mjesto predsjednika vlade. Sukobljene strane u sirijskom građanskom ratu sjele su za isti stol prvi put nakon 8,5 godina krvoprolića kako bi zajedno radili na novom ustavu. Rusija i Iran, saveznici sirijske vlade, i Turska, koja podržava oporbu, smatraju takozvani ustavni odbor prilikom za izgradnju povjerenja i približavanje širem političkom procesu koji bi mogao okončati sukob. Desetke tisuća umrlih u ratu koji je počeo proplom sajma arapskog proljeća pretvorio se u izbjeglištvo milijuna, neopisive zločine, upletanje stranih sila, stvaranje islamske države, turske ofanzive i opstanka Asada, nitko ne može vratiti. No obzirom na situaciju danas, UN-ov proces koji je doveo do formiranja takozvanog ustavnog odbora i sjedanja za isti stol Asadovih ljudi i opozicije smatra se uspjehom. This is a historic moment. Ovo je povijesni trenutak jer prvi puta 50 predstavnika vlade i 50 predstavnika opozicije sjedi licem u lice kako bi radili na novom ustavnom okviru, šansa za nešto novo u Siriji. Znam da nije lako, da postoje duboki osjećaj među vama nakon gotovo 9 godina krvavog sukoba, no činjenica da ovdje sjedite zajedno je, nadam se, moćan signal za Sirijce posvuda. Vrijeme je da vjerujemo da je pobjeda u Siriji postizanje pravde i mira, ne pobjeda u ratu. Time ne bismo došli do stabilnosti naše domovine. Ovo je jedina pobjeda u kojoj mogu sudjelovati svi Sirijci. Predani smo uspjehu ovog dijela političkog procesa, no potvrđujemo da nazočnost bilo koje okupacijske sile na našem teritoriju, korištenje naših resursa i uspostavljanje unilateralnih ekonomskih sankcija ne odgovara međunarodnom legitimitetu prema UN-ovoj povelji. No kao svojevrsni regionalni i geostrateški jamci procesa u oči pregovora u Ženevi pojavili su se šefovi diplomacija Rusije, Irana i Turske. Ovo nije kraj, nego tek početak procesa. Biće ga vrlo izazovno voditi. Moraju ga voditi Sirijci, takvim ga moraju vidjeti Sirijci, a ne kao nešto što je inspirirano i vođeno iz inozemstva, nastroje jamaca, predani smo tome. Upravo uplitanje regionalnih i stranih sila u sirijski rat doveo je do situacije kako imamo danas. SAD su se povukle, no trio koji je vodio mirovni proces u Astani, a sada u Ženevi, udario je po Trumpu. Well, it seems that the United States is staying to protect the oil. Čini se da SAD ostaju štititi naftu. Trump je iskren u svojim namjerama. Iran i Rusija tu su na poziv sirijske vlade i planiramo ostati ovdje sve dok nas sirijska vlada i narod žele. Suština je da je ilegalna eksploatacija prirodnih resursa neke suverene države bez njezinog pristanka. Amerikanci znaju našu poziciju i mi ćemo je braniti. Turski šef diplomacije objavio je pak kraj vojne ofenzive.
Ruska strana obavijestila nas je da su svi elementi PKK i IPG napustili sigurnosnu zonu. Naravno, moramo vjerovati našim ruskim partnerima. Radili smo mnogo godina na stabilizaciji Sirije zajedno s Iranom. S druge strane, teroristima ne možemo vjerovati. Obustavili smo operaciju, no ako primijetimo teroriste, nećemo oklijevati kako bismo ih uništili. Kurdsko pitanje u Siriji bit će jedno od mnogih na stolu, no Ustavni odbor ne može riješiti sukob. Takozvana izgradnja povjerenja pokazali su i manje komplicirani sukobi od sirijskog, nešto je što sjajno izgleda na papiru. Ivana Dragičević, N1. A Turski parlament odgovorit će na američke rezolucije kojima su masovna ubojstva Armenaca u Prvom svjetskom ratu priznata kao genocid i kojima se poziva na sankcije protiv Turske zbog njezine vojne operacije u Siriji, rekao je turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan. Zastupnički dom Američkog kongresa glasao je sinoć premoćnom većinom da se masovna ubojstva Armenaca prije 100 godina u Osmanskom carstvu priznaju kao genocid. Genocid nad Armencima priznaje 30 zemalja i mnogi povjesničari. Procjenjuje se da su tijekom Prvog svjetskog rata vojnici Osmanskog carstva ubili između 1 milijun i 1,5 milijuna Armenaca. Tursko ministarstvo vanjskih poslova pozvalo je američkog veleposlanika u Ankari na razgovor kako bi mu prenijelo turski prosvjed zbog te rezolucije. Traži se Big Jerry. Takvu je potjernicu izdao vlasnik životinje koja je iz klaonice pobjegla ne na divlji zapad, nego u divljinu. Ali na toj potjernici ne piše traži se živ ili mrtav, jer Ivan Božić već je dogovorio da Jerry neće završiti na nečijem tanjuru, već u štali u Lici. Za Jerrya su se zauzeli prijatelji životinja koji preko sutra obilježavaju Svjetski dan veganstva. Od odbjeglog bika Jerrya ni 5 dana od kada je u petak otišao iz klaonice u Kaštel Starom nikakvog znaka. Potraga je za sada bezuspješna, bilo je par dronova i nije dalo nikakvog rezultata. Mislim da sada ima i obilje vlage i tako da će on lakše opstati u tim uvjetima. Da Jerry ne bi trebao imati problema s preživljavanjem u divljini potvrđuje i struka. Jako su prilagođeni na prirodnim uvjetima života. Ako uspije naći izvor vode, može godinama živjeti u prirodi. Zato navijaju i mještani sela Sadine gdje je bik zadnji put viđen. Bik je bio evo ovdje kod auta. Vidim liže ovo zadnje staklo ovdje na auto jer je bilo od rose. Onda sam ga potjerao, jel, ono, malo ga uplašio, ali on se uplašio i bio je toliko brz da je on ko koza je skočio. I od tada mu se gubi svaki trag. A iako teži 650 kg i kao takav predstavlja eventualnu opasnost, većina mještana se ne boji. Pa on je živio na farmi, valjda je pitom, nije divi. Čega će mi biti strah? Ma, čega će mi biti strah? Ja bi ga uvazio za rogove. No ima i onih kojima nije sve jedno. Nije mi sve jedno, normalno da mi nije sve jedno. Ja nikad ne znam šta će se desiti. Bikovi bez kontrole su opasni, to niko ne zna kako. U potragu za Jerryjem zato će sutra opet i dronovi. Vlasnik mu je u Lici već osigurao i novi dom. Štala je pripremljena. Do sitnih detalja sam dogovorio sa gospođom ovdje u Podlapači za njegov novi životni boravak. Oni jedva čekaju ovdje u selu ovome, jedva čekaju da ga dovede. No za to će ga trebati prethodno uloviti, što se pokazalo da nije laka misija. A kad je on uvatio brdo sa ovakvim načinom kako ga lovu, teško. Jerryjevu popularnost iskoristili su i prijatelji životinja da u povodu Svjetskog dana veganstva upozore kako nijedna životinja ne želi u klaonicu. Godišnje se ubije preko 60 milijardi životinja i to samo na farmama. Možda upravo Big Jerry malo potakne građane da razmisle da hamburgeri ne rastu na drvetu. Već su dio žive životinje, a za sada je sigurno kako će živ ostati tek Jerry. Jelena Tešija, N1, Sadine. Vrijeme je sada za vrijeme. Vremensku prognozu pripremila je Teja Blažević. Lijep pozdrav, dragi gledatelji. Nepovoljne su vremenske prilike. Pod Velebitom puše, olujna bura stvara probleme u prometu, a vozačima otežavaju kiša i rosulja. Oborine će biti i u noći, padat će kiša, a kako će biti hladno, u visokom gorju može zalepršati i koja pahulja snijega. Sutra će slabe oborine biti većinom na jugu i u gorju tijekom prijepodneva, kad će biti i pretežno oblačno diljem zemlje. Poslije podne su izgledna kraća sunčana razdoblja.
razdoblja. Iako će se sutra dijelom i razvedriti, bit će i dalje vjetrovito na moru gdje će puhati bura i bit će olujna na udare na sjevernom i dijelu srednjeg Jadrana. Drugdje će sjeveroistočnjak biti uglavnom slabog ili umjerenog intenziteta. Kako sjeverno strujanje definira temperature, one će u noći i jutro biti uglavnom u rasponu od 1 do 9 u unutrašnjosti, više duž obale gdje će biti pretežno od 9 do 14. Sutra će maksimalan broj stupnjeva na moru biti većinom od 14 do 19, dok će na kontinentu ipak biti svježije uglavnom od 8 do 12. Petak će biti malo topliji, barem tijekom dana. Naime, ujutro će biti vrlo hladno u Goriju ispod nule. Poslije podne će biti ugodnije uz obilje sunca. Pod kraj petka i u noći na subotu rašće na oblaka duž Jadrana i na sjeverozapadu unutrašnjosti, što je uvod u pogoršanje vremena. U danima vikenda tako treba računati na kišu i pljuskove. Lokalno obilnije uz grmljavinu, osobito duž Jadrana, gdje će biti izražena i južina. Vjetrom južnog smjera stići će topao zrak, tako da će prvi dan iz studenog biti iznad prosječno topli. A N1 televizija danas slavi 5 godina od početka emitiranja. Odradili smo sata i sata javljanja u živo, studijskih programa, televizijskih priloga. Nekoliko minuta odlučili smo se prisjetiti kako je izgledalo tih naših 5 godina na najgledanijoj news televiziji i najgledanijem kabelskom kanalu u Hrvatskoj. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Slijedi N1 Insight. Dobrodošli u novi dan. Počinje još jedan newsroom. Dobrodošli u pressing. Gledajte točku na tjedan. I tako već 5 godina. Svaki dan od 8 sati ujutro pa onda dokle god je potrebno. Ne mogu ti tu stavi, ja ću se morati okrenuti prema njima. Upravo čekanje pravog trenutka ključno je kako za režiju i producente, tako i za reportere i voditelje. Jer kad izbije vijest dana, trudimo se biti prvi u žiži zbivanja. Idemo sada u avion koji treba krenuti prema Hrvatskoj. Vidjeli smo dolazak Aleksandra Vučića. Brod na kojem kolega snimate Dražen Lukan da ja u ovom trenutku sjedimo je brod koji je taj takozvani bočni brod. A da bi dobili informacije koje želimo, ponekad moramo biti i napadani. Gospođo predsjednica, koga umjetno kreira? Hvala vam lijepa na pitanju. Odgovorila sam vam na sve. Jeste li bili upoznati sa svim činjenicama? Ne. Hrvatski povjerenik u Europskoj komisiji. Ono mi ste mi prpošni za jedan relaxed vikend u umoru. Nisam umoran, sam ali moram. Je, Ibi, molite, malo, molite. Dobro, znači SDP, HNS, HSU, IDS, Živi zid, Most. Evo, vidim, upišete brojeve, ne? Vidim da se igramo brojke i slova, pa samo vi upišete. Evo. Ne igramo se brojke i slova. Evo, pa vi upišete, slobodno. Neću vam uzimati vrijeme. I u gluho doba noći ne spava se, već se čami čekajući. Čekaj, je ono Todorić? Da, da, sigurno. Alo. Evo, ovaj puta, ne. Svi umreženi, svi zajedno, ali tko radi, taj i griješi. Marić u stvari, Zdravko Mamić, prosite, Zdravko Mamić. Je li ovo bilo kriminalno sa Zdravkom Marićem? Tehnički šef MUPA, Vlaho Orepić. Idiot od Iggy Popa. Idiot od Iggy Popa. Da. Javi se, bari. Još samo trenutak. Da. Tamo je naš Marko Perožić. Marko, evo čuli smo premijera Perožića. Ime N1 ne izlazi iz usta nikome. Stoga i ne čudi da su naši materijali i snimke tražena roba. Već objavljeno na N1. Rađe s vama poć nego umret unutra. I naši su prognozeri uvijek u cajtnotu. Pa onda nije ni čudo da ponekad sve ode u... Na našoj karti maksimalnih temperatura. Ne valja ovo. Pratili ste vesti. A kad su biometeorološki uvjeti nepovoljni, i live-ovi postanu teži. Evo, kao što vidite, u Zagrebu upravo prolom oblaka. Stigli smo i do sportskog bloka Dnevnika. I sada čini se da se nešto događa. Idemo vidjeti. Evo, sve su kamere krenule prema zatvoru. Čini se da je Todorić napustio Remetinec. Boli me ruka, boli me noga, sve me boli. Vježbaj, Za sobom smo ostavili 1825 radnih dana. Čujem. 18.250 radnih sati. Potrošili barem pola od 42 para spinalnih i moždanih živaca na greške. Padali u romantičan trans i kada je bilo najteže. Strangers in the night.
pazili na estetiku i kada je sve bilo na knap. I ono najvažnije. Gdje god smo bili, s kim god smo bili i kako god nam je bilo. Ponekad, samo ponekad, zaboravim. Uvijek smo se, kao i Lesi, vraćali drugoj kući, na N1. Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Evo, tako smo stigli do kraja ovog rođendanskog dnevnika. Ostanite i dalje uz naš program, a sve informacije pratite na našem portalu n1info.com, mobilnoj aplikaciji i društvenim mrežama. Želim vam ugodan nastavak večeri uz program N1.